Demokrate optužuju republikance za ograničavanje pristupa biračkim mjestima i zavjeru pri potvrđivanju izbornih rezultata. Republikanci sumnjiče operativce demokratske stranke za petljanje sa glasačkim listićima, glasača u odsustvu, manipuliranje mašinama za glasanje i glasanje onih koji na to nemaju pravo. Republikanski kandidat, bivši predsjednik Donald Trump, suočen je sa kaznenim prijavama zbog pokušaja da poništi izborni poraz 2020. Mislio sam da su izbori namješteni, pokradeni izbori. Kandidatkinja demokratske stranke, potpredsjednica Kamala Harris, optužuje Trumpa za ugrožavanje povjerenja u izbore, dok ona obećava da će podržati temeljna američka načela. Za pravnu državu, za slobodne i poštene izbore, za miran prenos vlasti. Savezne agencije razrađuju strategije zbog onoga što se dogodilo 6. januara 2021. godine, kada su Trumpove pristalice, nezadovoljne predsjednikovim porazom, upale u američki kapitol. Da li su pripreme ojačale izborni integritet? Tome se nadaju organizacije kao što je 104-godišnja Liga žena glasača. Pretpostavljam da treba pričekati i vidjeti. Morat ćemo vidjeti što će se dogoditi, kakav je ishod izbora, kako se ljudi osjećaju u vezi s tim, hoće li biti prosvjeda i hoće li prosvjedi preći granicu nasilja, a ja se nadam da neće. Prema riječima predsjedavajućeg Federalnog povjerenstva za pomoć pri izborima, Bena Hovlanda, sistem se do sada dobro držao. Već smo imali mnogo predizbora, predsjednički, zatim državni predizbori. Dužnosnici su već imali puno prakse ove sezone i mislim da smo u dobroj formi do novembra. U okrugu Champaign u državi Illinois, lokalna republikanska stranka 2020. pokušala je natjerati sudca da primora okružnog službenika Erona Emmonsa da prestane brojati glasačke listiće poslane poštom. On je odbacio tu tvrdnju, a ja sam mogao prebrojati glasačke listiće, ali definitivno su pokušali, baš kao što su pokušavali i na drugim mjestima širom zemlje. Prijetnje, zastrašivanja i tužbe potaknule su mnoge izborne dužnosnike i volontere diljem zemlje da odustanu. To čini medvjeđu uslugu i stvarno je obeshrabrujuće za ljude koji rade ovaj posao ako ne dobivamo podršku koja nam je očito potrebna da budemo na prvim linijama demokracije. Važno je pozvati kandidate, stranačke dužnosnike i javnost da promatraju sustav na djelu, smatra direktor izbora u okrugu St. Louis, Missouri, Eric Frey. Otvaranje glasačkih listića putem pošte, tabeliranje glasačkih listića, testiranje glasačke opreme, ručno prebrojavanje, revizija nakon izbora, sve su te stvari vidljive. Čelništvo republikanaca u Senatu želi usvojiti zakon koji bi od ljudi koji se registriraju za glasanje zahtijevao da dostave dokaz o državljanstvu. Većina demokrata ovdje na Capitol Hillu tvrdi da je zakonom već zabranjeno glasanje nedržavljanima na saveznim izborima i da nema dokaza koji bi poduprili tvrdnje da ilegalni imigranti u značajnom broju glasaju.